Dejane, imaš li dobru, čvrstu i slobodnu namjeru da uzmeš sebi za zakonitu suprugu ovu Zoranu koju pored sebe vidiš? Da, časnije. Zorana, imaš li dobru, čvrstu i slobodnu namjeru da sebi da uzmeš za zakonitog supruga ovog Dejana kojeg pored sebe vidiš? Da, časnije. Najomiljenije godišnje doba za vjenčanja, bar što se banjalučkih mladenaca tiče, je ljetnji period. Već po završetku vaskršnjeg posta, odnosno od mjeseca maja, povećava se broj zaključivanja brakova. Čak 60% parova u ljetnim mjesecima uplovi u bračne vode. U septembru su većinom već popunjeni termini. Što se tiče subota, tu se onako najviše termini popunjavaju. Ostao je još poneki slobodan termin. Petak i nedjelja su također dani kojima mi obavljamo vjenčanja ovdje u Atriumu, u Gradskoj upravi i u Muzeju savremene umjetnosti. Osim toga, vjenčanja se obavljaju na drugim lokacijama, to su svakako naše mjesne kancelarije. Po želji mladenaca i na njihov zahtjev, vjenčanje se može obaviti i na drugim mjestima, poput svadbenih salona, restorana, u prirodi. Vole se svi, bez obzira na godine. Starosna dob je raznovrsna. Tu raznovrsnost najbolje prikazuje činjenica da smo evo u jednom danu vjenčali mladince koji su tek postali punoljetni i jedan bračni par koji je živio u višedecenijskoj vanbračnoj zajednici i sad su po odlasku u penziju zaključili brak. I u salonima vjenčanica. Najveća potražnja haljina je od maja do oktobra. I to najviše zbog mladenaca koji dolaze iz dijaspore, onih koji vole ljeto i lijepo vrijeme. U salonu kažu da veoma lijepa vjenčanja organizuju i u drugim mjesecima, kada su ljudi primjetno spontaniji i opušteniji. Kada je u pitanju dijaspora, ovo ljeto mi već popunjavamo termine za sljedeću godinu zato što oni ne znaju kada će doći, da li će imati vremena da to sve na vrijeme organizuju, a tamo su ljudi malo drugačiji, oni vole sve unaprijed da pripreme i tačno po djevojkama kada uđu možete da vidite da li su ovdje ili su vani. Ako su naše djevojke iz dijaspore, one nose notese, kataloge, one su došle spremne. Naše domaće mlade imaju više vremena, pa uglavnom gledaju da se poslije posla organizuju da dođu na termin. Imamo dosta slučaj. Pogotovo sada, ponovo kažem, kad je korona, kad su djevojke onako u nekom iščekivanju šta će da se desi, pa veliki broj djevojaka ove sezone je došao ponedeljak, pa čak i srijedu za subotu da odaberu vjenčanicu. Današnje djevojke, prateći društvene mreže, upućene su u sve, pa i najnoviju modu vjenčanih haljina. Sve se mora ispratiti do najsitnijeg detalja. Da li djevojke i dalje ne daju da mladoženje vide vjenčanicu prije? Naravno, na sve će pristati, osim da mladoženja vidi prije vjenčanja. Mada imali smo par slučajeva kad je mladoženja došao sa djevojkom da bira vjenčanicu i tu smo uvijek bili iznenađeni tom nekom lijepim odnosom tih dvoje ljudi koje ne pridaju toliku pažnju običajima, sujevjerju, i mogu vam reći da su baš onako lijepo iskustva, lijepo ih je vidjeti kada je naravno mladoženja, kada je pažljiv, pa kad obrati pažnju na njenu reakciju, na potrebu, bude tu i suza. Nije to nekad tako ni loše da se i ti trenuci podijeli. Kad je o haljinama za vjenčanje riječ, ni tu nema starosnih granica. Imali smo par slučajeva gdje su gospođe došle sa kćerkama i koleginice misle da se udaje kćerka. On kaže, ne, ja sam mlada. I vjerujte da su tu uvijek neka interesantna iskustva. One su žene opuštene, raspoložene. Njima je to samo onako zabava neka. Ajde, nisam nikad pa da je obučem. I imali smo jako lijepo iskustvo sa tim, da kažem, gospođama. One su mlade u duši sad što su godine i djeca uzeli svoje. Imali smo baš lijepa iskustva. Čak smo jedno vjenčanje radili za godišnicu neku braka gdje je gospođa obukla haljinu, gdje je to sve bilo potamani. Isto se mogu tu napraviti jako lijepe priče, jer nisu svi bili u mogućnosti tada da sebi naprave vjenčanje, pa zašto ne ispuniti neku svoju želju ako zato postoje mogućnosti. Da li je brak samo parče papira, znaju oni koji su uplovili ili isplovili iz njega. Da li je papir, svadbeno veselje ili haljina zalog za sreću, to niko ne zna. U svakom slučaju, uzajamna ljubav i poštovanje nikada nikome nisu naškodili. Zato, na dan svog vjenčanja, budite srećni i svoji, uvjereni da vaša srodna duša i druga polovina stoji baš pored vas.